120 skratim sa 5, to je 24, puta 2 je 48x. U ovom videu rješavamo linearne jednadžbe s razlomcima u kojima se pojavljaju čak i zagrade. Ovo su najteži oblici linearnih jednadžbi u 6. i 7. razredu. Kako ovo rješavamo? Mogu na dva načina. U A zadatku pokazat ću jednostavan način. Zajednički nazivnik ovdje bio bi 3. On je jedan jedini nazivnik. 3 dijelim sa 3, to je 1. Brojnik se množi sa tim 1. Dakle, 1 puta x, 1 puta 1. Ostane mi samo x plus 1. S druge strane, 3 također mora pomnožiti, a to je broj 5. To bi bilo minus 5 puta 3, to je minus 15. X je jednako, 1 ću prebaciti na drugu stranu i to je minus 15 i još minus 1. Dakle, x u ovom zadatku je minus 16. Probajmo ovo provjeriti. U početni izraz umjesto x-a uvrstim svoj minus 16. Minus 16 plus 1 kroz 3 jednako je minus 5. Minus 16 plus 1 je minus 15. Dakle, minus 15 kroz 3 jednako je minus 5. I ako podijelim 15 sa 3, to će biti 5. Dakle, ovdje imam minus i 5 jednako je minus 5. Ovo je točan rezultat. U B zadatku pokazat ću drugi način. Ako je zadano na ovakav način, mogu napraviti sljedeće. 5 kao nazivnik drugog i brojnik x-2 iz prvog razlomka jednostavno pomnožim. 5 množim sa x-2, obavezno u zagradu. S druge strane, 3 kao nazivnik množi se s brojnikom desnog razlomka. 3 puta x manje 4, obavezno u zagradu. Razlomaka više nema. Rješavam zagrade. Broj ispred zagrade množi svaki izraz u zagradi. 5 puta x, 5x i 5 puta minus 2, to je minus 10. S druge strane, 3 sa x-om je 3x i 3 sa četvorkom, to je minus 12. Sada ih razvrstavam. 5x, 3 prelazi preko, to je minus 3x, dakle nepoznanice lijevo, a poznanice desno. Minus 10 prelazi preko, to je pozitivnih 10 i minus 12 ovdje samo prepiše. 5x manje 3x, to je 2x. 10 minus 12 je minus 2. Ako obje strane podijelim sa 2, rješenje će biti minus 1. U C zadatku ne mogu napraviti unakrsnu metodu. Ovdje je najbolje i najpametnije zajednički nazivnik. S time ćemo se odmah riješiti razlomaka. Nazivnici su mi 2 i 4. Dakle, zajednički je 4. Krećem s prvim. 4 ne može ništa ovdje podijeliti ni skratiti jer nema razlomka. On odmah množi. 4 puta x, to je 4x. Minus 4 skratim sa 2 je 2. Zapišem 2 puta cijeli izraz iz brojnika. X plus 1. Minus 4 skratim sa 4 je 1. Dakle, 1 će pomnožiti cijeli izraz u brojniku. Vrlo je važno ovako to zapisati. 4 s desne strane nema skraćivanja, nema razlomka, pa množi dvojku, to je 8. Sada se rješavam zagrada. 4x prepisujem, zatim minus 2 puta x, to je minus 2x. I minus 2 puta 1, to je minus 2. Sljedeći, minus 1 puta x, to je minus x. I minus 1 puta 3, to je minus 3. Jednako je 8.
Najčešća greška bude ovdje s ovim minusom kad ulazi u zagradu i mijenja im predznake. X-ovi su mi 4, minus 2 i još minus 1. Dakle, 4 minus 3 to je samo x. Jednako, a s desne strane 8 i 2 i 3 su 5, kad prebacim to je plus 5. Na kraju x je jednako 13. Kako ću provjeriti ovako težak zadatak? Probajmo. Umjesto x-a stavljam broj 13. 13 minus razlomak. 13 plus 1 su 14 kroz 2. Zatim minus razlomak. 13 umjesto x-a, 13 plus 3, to je 16 kroz 4. I jednako je 2 cijela. 14 i 2, kad podijelim, to je 7. Dakle, pisat će mi 13 minus 7 minus 16, 4 podijelim, to je 4 i jednako je 2. 13 manje 7 i 4 su 11, dakle 13 manje 11 su 2. Jednako je 2. Provjera gotova i ovo je točno rješenje. Zadatak. Ovdje također tražim najmanji zajednički višekratnik, odnosno zajednički nazivnik za sve ove razlike. Vidim da imam 5 i 40 i 6 i 4 i 8. Najbolje bi bilo napraviti ovo. 5, 40, 6, ponovo 6, 4 i 8. Dijelim, na primjer, sa 2. 5 ne mogu, pa ga prepišem. 40 podijeljeno s 2, to je 20. 6 podijeljeno s 2 je 3, 4 podijeljeno s 2 je 2 i 8 podijeljeno s 2 je 4. Zatim podijelit ću sa 5. 5 podijeljeno s 5 je 1, 20 podijeljeno sa 5 su 4, 3 ne mogu, 2 ne mogu i 4 ostavim. Vidim da imam dvije četvorke, dvojku, mogu podijeliti sa 2. 1 sam već riješio, 4 podijeljeno sa 2, to je 2, 3 ostavim, 2 podijeljeno s 2 je 1 i 4 podijeljeno sa 2, to je 2. I mogu podijeliti još sa 2, ovdje će mi biti 1, 3 mi ostane, 1 mi je već od prije i ovdje ostane 1. Zajednički nazivnik je umnožak svih ovih brojeva. 3 puta 4, dakle 3 puta 2 puta 2, to je 12 i 2 puta 5 su 10, dakle 120. Idemo se riješiti razlomaka. 120 skratim sa 5, to je 24, puta 2 je 48x. Zatim 120 skraćujem sa 40, to je 3. 3 puta 9, 27. X. Minus 120 skratim sa 6, to je 20 puta 5 su 100. Jednako. 120 skratim sa 6, to je ponovo 20 puta x su 20x. Minus 120 skratim sa 4, to je 30 puta 3 su 90 x. I zadnji 120 skratim sa 8, dobit ću 15 puta 3 su 45x. Razvrstat ću 48x plus 27x. 20x ide na drugu stranu, to je minus 20x. 90x ide na drugu stranu plus 90x. I 45 ide na lijevo, to je minus 45x. S desne strane imam jedan jedini broj koji nema x, a to je stotka. Prebacim ga desno, bit će 100. Sada moram pozbrajati i poduzimati sve brojeve uz x. 48, 27, 90, minus 20, minus 45. Dakle, svi pozitivni 48, 27 i 90 daje mi 165.
165x minus 20 i 45, to je negativnih 65x. S druge strane broj 100. Kad izračunam, to je 100x jednako je 100. Podijelim sa 100 i sve se pojednostavnilo. X je jednako 1. Sljedeći težak zadatak iz ovog gradiva. Zajednički nazivnik 5, 2, to je 10 i 3 su 30. 30 skratim sa 5, to je 6. 6 množi izraz u brojniku. To je najbolje ovako zapisati. 6 puta 4x plus 1. Dakle, nemojte odmah množiti. Ostavite za kasnije. 30 skratim sa 2, to je 15 puta brojnik 9x minus 3. I zadnji, 30 sa 3 je 10, pomnožit će brojnik, to je 2 i još puta x plus 2. Nema više razlomaka. 6 puta 4, 24x. 6 puta 1, to je 6. Jednako je 15 puta 9, to je 135. I 15 puta minus 3, minus 45. Zatim sljedeći 10 puta 2, 20, dakle 20 negativnih množe x, to je minus 20x. I 10 puta 2, 20, puta 2, 40, negativnih 40. X-ove na lijevo, 24x, to je jedini s lijeve strane. Imam 135, mijenja stranu i predznak. 135x, zatim minus 20 postaje plus 20x, jednako. Od brojeva imam 45 i 40, negativni su, to je 85 negativnih. I prebacujem broj 6 na drugu stranu, bit će još minus 6. Računam x-ove 24 i 20, to je 44. I minus 135. Sa druge strane imam minus 85 i još 6. Računam. 44 minus 135. To je negativnih 91x. S druge strane 85 i još 6, negativni, to je minus 91. Ako obje strane podijelim sa minus 91, ostaće mi x je jednako 1. I zadnji zadatak, koji u stvari je i lakši od prethodnog. Zajednički nazivnik ovdje bi bio 12. Dakle, imam 6, imam 4, 4, 2, to bi bio 12. 12 skratim sa 2, to je 6 puta x, to je 6x. Plus 12 skratim sa 4 su 3 puta 3, to je 9x. Plus 12 skratim sa 6 su 2 puta 5 su 10x. I s druge strane 12 skratim sa 4 su 3 puta 5 su 15. Nema više razlomaka. Ostaje mi da ih pozbrajam. 10 i 9 su 19 i 6 su 25x. A s druge strane 15. Podijelit ću obje strane sa 25 i dobit ću da je x jednako 15 kroz 25. Mogu ga iskratiti sa 5, ostaće mi 3 petine.